I, što si izgriješio? Bio sam na Ultri. Pa dobro, to još nije grijeh. Pa svašta sam tamo radio. Svašta si radio? Ni ne sjećam se točno što sam sve radio. Ne sjećaš se što si radio? Ne znam. Znam da je bilo pijata, žena, svega. Pa kako ćeš se onda ispovediti ako se ne sjećaš što si radio? A ne znam. Pa koji su drogu uzeo? Pa ne sjećam se točno. Znači bio si drogiran i prije nego što si se nadrogirao? Ma prije toga se pilo, svašta nešto. Ni toga se točno ne sjećam. Ok, svakako si bio van sebe kad si ušao na stadion. Koji stadion? A, Poljud. Da. E, valjda. Ne sjećam se. Sjećam se samo da sam bio na bankomatu i da sam dao neke pare prijatelju za transfer do stadiona. Znači ipak se sjećaš? Sad već minjaš iskaz. A unutra? Što je bilo unutra? Neke žene si spominjao i to. Žene? Da. Ne sjećam se. Pa sad si rekao da je bilo i opijata i žena. I svašta. Onda je bilo. Mislim, vidio sam na vijestima da je bilo žena. Pa kako da ja se tebe ispovedim? Ništa nisi rekao. Pa ne znam. Ali evo imam izvješće sa hitne gdje su me dopremili iza. Biće da je popio nešto. Aj. Možda je nešto juzo. Aj. Ali tu ne piše popis grijeha. Čuj, ja te mogu ispovediti za ono što se drogirao i što si bio neodgovoran. A za ovo ostalo čega se ne sjećaš, možemo moliti Boga da ti oprosti. Može tako, da napravimo tako. Da napravimo kao neki aneks ugovora. O Bože. Ajde, izmoli kajanje. Ne sjećam se. Mili Bože, kud sam zašao, Bog nas našao u kuđini.